Nityanandam. Lijepi pozdrav iz Bengaluru Adinama. Ovo što vidite iza mene su Shivalingam i mjesto obožavanja Shivalingama. To je jedan od brojnih koji se nalaze ovdje na putu prema hramu. Pored svakog Shivalingama i ovog sanktuma, onog svetog mjesta u kojem se nalazi Shivalingam, nalazi se i jedan određeni deity, odnosno božanstvo, odnosno izraz određene energije. Ljudi pitaju se zašto ima toliko bogova. Swamiji kaže, mi nemamo toliko bogova, mi nemamo puno bogova, mi jednostavno poznajemo puno bogova. Što to znači? Naš život, naše tijelo, naše postojanje, priroda, univerzum sazdano je od energije, od različitih aspekata energije. Ljudi te energije mogu shvatiti, razumjeti, doživjeti kada ih oblikuju u određene oblike. Stoga imamo toliko oblika i svaki oblik ima određeno značenje. Ajmo reći, Ganesha, on otklanja prepreke na putu, prepreke u našem poslu, u biznisu. Svaki puta kada želimo neki novi pothvat napraviti, onda zamolimo Ganeshu da otkloni sve prepreke. I tako mnoga božanstva, svako božanstvo koje je ovdje je u biti izraz te jedne jedinstvene energije. Hinduizam, Sanatana Dharma, ona ne da vjeruje, ona živi jednotu sa sobom, sa samim sobom, jednotu sa prirodom, jednotu sa Bogom i sa cijelim životom. Stoga koje god božanstvo ili koje god oblik mi imamo, uvijek nas vraća u onaj izvor, jer izvor je jedan, izvor nije samo jedan, izvor je jednota sa svime, sa svim izrazima energije. Hvala na pažnji, ako imate bilo kakvih pitanja slobodno postavite i do sljedećeg videa. Nityanandam.